pobjede idućeg ljeta, kad kose tvoje još više posjede i ruka otvrdne kao kora, kad tvoj vinograd pohara pronospora jer nemaš novca za galicu, doći ću zajedno da bacimo mreže. Biće noć, kroz mrak će ciganska kola putovati i mjesec pun. Kljun tvoje barke parat će Savu, zvijezda će mirovati. Djede, onda će i tvoje mreže biti srebrne i ruka mlada. Zaboravit ćeš da si siromah, da imaš kuću od čerpića i staj bez konja i krava, vinograd bez grožđa i na kraju sela devet jutara bara.